bijela duša. Vidio sam neobično biće, otvorena i svilena srca, svjetla i duboka pogleda, vedra i nasmijana lica. I učini mi se osjećaj moćan, kako mogu slobodno u njega ući, razigrano, s lakoćom misli, kao onaj podli travanj što neprimjetno ulazi u trave. Ali to biće samo osmijehom ponudi mi maleni uski prolaz. U sve svoje životne strmine i povede na opasne duge ceste koje čuvaju vjerni Spartanci zaneseni snom pravednika. A mogao sam mu pristupiti sigurnim širokim prečicama, pustim zaraslim ravnicama na kojima još samo tinjaju vatre sivih stepskih cigana i miriše topla, neiskvarena krv. Pomisli, prekoračit ću zidove u čizmama od 7 milja i pokucati odvažno na vrata duše, slobodno, kao iscrpljeni glasnik što radosnu vijest svijetu nosi o primirju naših želja i strahova. Ali ostadoh zauvijek zaleđen na pragu iskonske znatiželje, bez jednog mudrog odgovora sveznajuće proročice pitije. Samo zagledam u ovo svjetlo kojim sjaji jedna bijela duša.